stigao je najbolji vikend u mjesecu, late night shopping u Westgate Cityu. Dan je to kada vas u poslovnicama Westgate-a očekuju posebni popusti na najbolje komade. Pa pogledajmo kako je to bilo ovog vikenda. Westgate je za svoje kupce priredio bogat obiteljski program. Oni najmlađi mogli su provoditi kvalitetno vrijeme sa svojim očevima u Kids Worldu, nešto stariji natjecati se za 5000 kuna, a na kraju svega zabaviti se uz vesele pjesme popularne Maje Šuput. Pa uvijek je zapravo u shopping centrima zanimljivo jer se skupi ta velika masa djece koja zapravo su zakinuta za koncerte jer naši koncerti počinju kasno, diskoteke i tako dalje, ne? Tako da onda sad ta dječica imaju prilike doći i onda je to meni toliko drago, oni svi skaču i tako dalje, čekaju taj moment slikanja. Jako lijepo. A mislim da je to roditeljima jako cool, jer obavi nekakav shopping, izveli su klince na koncert i još svemu tome Westgate osigura da to bude besplatno. Mislim da je to win-win situation i za mene i za njih. Nedjelja u Westgate-u bila je rezervirana za dobru hranu. U sklopu Špičekove kuhače, svi ljubitelji finih jela imali su priliku vidjeti kako majstor Špiček radi prutiće sa sirom i medveđim lukom, ali i mus od jagoda. Bilo je tu za kuhavanje protivniku, gdje su se kuhari natjecali u kuhanju špageta. Zahvaljujem Westgate-u za ovo lijepo nagradu. Ne zaboravite pratiti društvene mreže Westgate Shopping Citya, koji iznova pronalazi nove načine kako obradovati svoje kupce. Tko zna, možda se baš vama smiješi shopping na račun Westgate-a. Westgate Shopping City.